Dobar vam dan, vrijeme je za Vijesti Plus običnog radija. Dragi slušatelji, dobar dan. Srednja škola likovnih umjetnosti Gabrijela Jurkića u Mostaru organizira izložbu o kojoj će nam više informacija dati naš današnji gost Vijesti Plus, profesor gospodin Željko Koren. Gospodine Koren, dobar dan i vama i dobrodošli na naše frekvencije. Dobar dan. Evo, recite nam za početak kada i gdje će izložba biti otvorena? Izložba će biti otvorena u petak, znači u 6 sati u Galeriji Vrba u centru Širokog Brijega. A kakve će sve radove posjetitelji moći vidjeti? Moći vidjeti radove prijašnjih generacija, znači materijalne radove prijašnjih generacija, nekoliko prijašnjih generacija. U raznim tehnikama pokušali smo pokriti sve čime se naša škola bavi, znači imamo tu slikarstvo, imamo tiparstvo, imamo grafike, imamo industrijskog dizajna, produktivnog dizajna i dizajn tekstila i odjeće. Pa smo pokušali nekako uzeti reprezentativne radove iz svakog smjera, tako bi predstavilo sve te smjerove nekako značajno. Evo, možda netko od slušatelja nije u mogućnosti odmah danas doći na otvaranje izložbe, pa nam recite dokada izložba ostaje otvorena. Izložba otvorena je do sljedećeg petka i može se svaki dan pogledati od galerije. Kao što sam rekla, vi ste profesor u spomenutoj školi. Kako ste zadovoljni brojem upisanih učenika u Srednju školu likovnih umjetnosti? Naša škola je prilično mala, tako da mi ne možemo ni upisati veliki broj učenika, ali naravno uvijek je bolje što više djece može pronaći sebe nekako se odluči za taj smjer i može sebe nekako pronaći u likovnom svijetu, tako da uvijek smo spremni tako još učenika i da ih nekako pokušamo opremiti za nimalo lagan život likovnog umjetnika u bilo kojem svijetu. I za kraj našeg razgovora moram vas pitati kakva je po vama likovna i umjetnička scena u našoj državi BiH? Scena nekako rascjepkana. Postoje neka mjesta gdje je malo lakše biti likovni umjetnik, postoji više nagrada, nekim mjestima je strašno teško. Ja mogu samo za Mostar govoriti da je scena dosta aktivna, ne samo likovna scena, nego kulturna inače, od glumaca, pjesnika, slikara, književnika, tako da Mostar je jedna sredina koja ipak nekoliko desetljeća njeguje tu tradiciju čuvanja umjetnika, tako da slika je relativno pozitivna što se tiče umjetnika. Tako da ja sam, naravno uvijek može biti bolje, uvijek moramo graditi nekako i konkretni odnose sa gradskim institucijama, ali za sada je, mislim, ja sam relativno zadovoljan, tako da uvijek može biti bolje. Gospodine Koren, veliko hvala evo na odvojenom vremenu za naš radio. Hvala vam. U današnjim Vijestima Plus običnog radija ugostili smo gospodina profesora Željka Korena ispred Srednje škole likovnih umjetnosti Gabrijela Jurkića u Mostaru, s kojim smo razgovarali o izložbi koja će biti otvorena danas u 18 sati u Galeriji Vrba. Ostanite i dalje uz naš program jer nakon kratkih reklama svira najbolja domaća glazba.